Svetoslav Krnić, nedavno ste održali jedan zaista spektakularan koncert na Novaljskoj rivi. Skupilo se zaista puno svijeta, ono što je važno naglasiti, nisu to bili samo ljudi koji su vas 80-ih slušali, tu je bilo i puno mladih ljudi, mlađih generacija. Evo, možete li kazati kakav je to u stvari osjećaj, bio koncert preko 2,5 sata? Pa ovo je nakon dugo godina. U Novalji sam bio u bivšoj državi, a sad je to bilo jedno veliko iznenađenje za mene, način, sve skupa kako se dogodilo. Uglavnom, sve to bio mladi svijet. Jer to je roba sve od 20 i nešto pa dalje. Ali jednostavno, bilo je toliko dobro, toliko spontano, toliko lijepo i kažu, barem onako kako su rekli, ja nisam uspio brojiti jer je masa svijeta bila ogromna, to je bilo tisuće i tisuće ljudi, ali kažu da nikad u Novalji nije bilo toliko na jednom koncertu publike. Što mi je, mislim, ponosan sam na tako nešto. Međutim, veliko iznenađenje su napravili zapravo Slovenci, vjerojatno su bili neki Riječani tu, koji su došli na zadnju pjesmu, znači nakon preko 2 sata pjevanja bez pauze, što je vrlo važno. Došli su, i ja sam im mahnuo da mogu doći na binu jer oni su čekali da dođu. U stvari, u čemu je bio štos, oni su došli sa majicama, svi istim majicama sa slikom mojom na majici na kojima piše doktor Milo Hrnić. I tako, meni to bilo simpa i ja sam onda su dali meni jednu majicu da odnesem doma. Međutim, dokaz da ta pjesma, taj moj posao koji ga radio, ja sam pokušavam biti profesionalan, do daske, što se reče, full gas, da odradim, moram to ispričati. Ja kad idem na koncert, ja vam taj dan niti ne jedem uopće. Ozbiljno, zašto? Ozbiljno zato što radi dijafragme, jer moje su pjesme prilično teške za opijati. A kad se ja pripremim, dakle, da idem odraditi, onda nema papanja, ne pijem ništa, nešto, osim vode. Tako da, naša tonska proba traje najmanje 2 sata, a sat vremena je priprema još, znači sve skupa oko 3 sata je traje to tako najozbiljnije koliko možemo u uvjetima u kojima mi radimo kod nas u Hrvatskoj, i onda tek pjevamo. Onda kažete, ne jedete prije koncerta, uglavnom koncert je bio preko 2,5 sata i kažete, bile su i pripreme. Ne, što vas nosi? Ma nosi me publika, nosi me srce. Ja, pazite, što sam ja učinio u životu? Ja sam, u momentima bježao sam od ovog posla na način da se uželim opet, da se ne potrošim, da ostanem svjež. Jer godina sam skupio, ali jednostavno ne mislim na to da ja sad nešto ne mogu, nego da mogu, hoću i moram. Evo, kažete, možete, hoćete, moram. Vjerujte mi da mi to sve publika vrati. To su takve senzibilne ovacije koje dolaze prema meni, da ja jednostavno gorim iznutra da bi uspio na neki način vratiti im tu silnu ljubav koju oni pokazuju prema meni. Kažete, vi hoćete, možete, morate, publika to vidi i vraća vam. 100% i cijela moja interpretacija. Meni je žao, recimo, što negdje mnogi me nemaju prilike čuti. Ali ja danas pjevam sa jednim ogromnim iskustvom. To nije pjevanje od prije 20-30 godina. To je pjevanje gdje ja sada, rekao bih, možda najkvalitetniji pjevan u životu. A hoće li biti još nekih koncerata, imate li u vidu? Koncerata imam ovo ljeto. Ove godine sam se iznenadio jer sam već u drugom mjesecu potpisivao ugovore za koncerte za ovo ljeto, koji su svi na otvorenome, naravno, zato ljeto i služi. Ali ja sam zadovoljan, ja ne trčim, ma isto i to je dosta bitno da rečem. Mogao sam biti možda dosta bogatiji ili zaraditi više novca da sam išao pa pjevat na nekakve playbackove ili ovo ono. Nisam nikad to volio, jednostavno, bez živo izvedbe nema umjetnosti. Umjetnost je kad vi tako interpretirate da ljudi ovako stanu, pogledaju i kad se oni oduševe s tim, onda vam je jasno da uspijevate u tome i da ste tu.
Znači, kada izvedete iz krešenda u jedan diminuendo, glas bez grčeva, bez kikseva, kada se ukrasi stavljaju tamo da ne pokvare doživljaj, kada je cijela interpretacija vezana uz to da se prenesu osjećaj, da ne bude mrtvo hladno, zvijezdano puhalo, nego da bude nešto lijepo. Jer u čemu je, ljudi su došli da se zabave, ok, to im neće faliti, ja sam pun energije i to u pjesma ne fali. Ali što se meni događalo? Meni se događalo da publika pjeva toliko da ja nemam kad pjevat. Pa ih ja pitam, mogu li vam ja nešto sad odpjevat? To je posebno kad je dosta kasno, kad su mladi ljudi. Ali ovakvi koncerti kako što su ljetni, ja te koncerte strašno volim. Zašto? Jer tada publika nema utjecaj na moju interpretaciju, dakle na naše sviranje i na sve to, jer jednostavno onda imamo veliki razlaz, publika je malo dalje i sve skupa, može ih biti 10.000, nebitno, ja sam gazda, dakle, doživljaja. I tako da onda u tom trenutku uživam ono, do kraja. Novarski koncerti za vas, kažete, bit će još koncerata, hoćete li snimati možda neke nove pjesme? Moram vam ovako reći, sam Bog mi je poslao, ja mislim, ne znam kako bi to rekao. Ja sam se bio izgubio volju uopće raditi autorski bilo što, a reću vam zašto, radi tekstova. Jer ima veliki kriterij i poznao sam po tome da stvarno kroz karijeru imam zaista divne tekstove, poetične i recimo kod nekih tekstova su baš čista poezija. I ja mislim da je to isto važno, jer kad nalijepite tri male lijepe stvari, onda ispadne jedna velika lijepa stvar. Tako vam je i sa tekstom, i sa glazbom, i sa interpretacijom. Znači sve skupa, nije važno da ja predivno pjevam, ali kad nešto, ako ja izgovaram neke glupe fraze koje nemaju nikakve svrhe, onda je propo posao. Tako da sam dobio jednog mladog čovjeka, ne mogu reći, njotle, to je moja tajna i njemu sam isto rekao da sve dok ne izađe moj novi CD, da je to tajna, koji piše poezija Ajme majko. Hoće li to biti na tragu one poezije koje smo imali priliku slušati? Pa bit će to dobro i možda i bolje nego od nekih stvari prije. Sve ovisi o tome, evo ja sam jutros, ja sam već napravio njegove 4 pjesme, dakle, koje je on napisao, ja sam napravio i mislim da će biti izvrsne. Međutim, jutro sam otvorio kompjuter jer smo jučer pričali, ja ovdje 8 novih tekstova mi je poslao, a što hoće reći, piše čovjek to, rodio se tako da bude za to i predivno piše. Alegorijski, fenomenalno, poetično. Jesu li ljubavni tekstovi ili mali Dubrovnika gdje su čitali? Nema Dubrovnika jer on nije iz Dubrovnika. Aha. Razumijete? Mm-hmm. A Dubrovnik je u meni. E sad, ja gdje god dođem, svi znaju da ja ipak predstavljam Dubrovnik na najbolji mogući način na koji se može predstaviti. Bilo da sam bio u Australiji, da sam bio u Novom Zelandu, da sam bio u Kanadi, Americi ili bilo gdje po Europi. Dokaz vam je i ovo Slovenci što su došli. To nema granice, pjesmi nema granice, jednostavno ona ide, ona živi tu i ljudi su me doživjeli. Bilo je momenata, ja sad idem i ove godine pjevati u Škabrnju za Veliku Gospu. Međutim, prije par godina Slovenci su neki čekali cijelo vrijeme na nogama držeći neke poklone za mene iz pažnje da bi mi pokazali kako su oni došli iz Slovenije na taj koncert. Tako da, spomenuli ste novi CD, je li postoji možda nekako vrijeme kada bi vaši obožavatelji ga možda mogli očekivati? Ja ono što vam sad mogu reći, dakle neću ništa prejudicirati, nego ovako. Ja sam sada odlučio da ovo vrijeme sada do ljetnih koncerata iskoristim na autorskom radu. To znači na osnovnom stvaranju pjesme, znači melodije, pjesme, na ove tekstove koje imam, s tim da onda dolazi, naravno, dolazi
dolazi ljeto, dolaze koncerti, nakon toga bi ja i u tom periodu vrućeja, ali barem bi pripremio studio za cijeli taj posao, jer ja imam studio, kompletan studio, a nema ništa, ja napravim sve kompletno i predajem, ne znam, diskografskoj, nazovimo to kući, to, danas su to obične agencije, i to bi bilo to. Znači, prije jeseni ne mogu de facto završavati produkcijski posao, znači, oko ovih pjesama. E sad, koliko će to trajati? Moja bi želja bila da to izađe prije Božića, ako uspijem. Ako bude moguće. E, i naravno da me zdravlje posluži, to su osnovni neki elementi. Dobro, evo sad da se još malo vratimo na ovaj novarski koncert. Kazali ste da su to bili mahom mladi ljudi. Možete li evo kazati, po vašem mišljenju, zašto mladi toliko slušaju zapravo staru muziku, a ne novu? Što fali toj novoj muzici? Toj novoj muzici fali good vibration, što kažu Amerikanci i Englezi. Fale dobre vibracije, fali osjećaj. Vi kad čujete nekoga, kad neko pjeva nešto i to, nekakva melodija i ono sve, ono, ona pjeva ko za sebe, nije ni važno ko će slušati, i onda na kraju niko ni ne sluša. Kad imate izvođače koji imaju neke pjesme, pa onda im ni mama ni tata ne pjevaju te pjesme, a kamoli neko drugi. Jednostavno, došla je masovna produkcija. Svi bi htjeli sve. Svi bi htjeli u konobare, svi bi htjeli u kuhare, svi bi htjeli u glazbenike, svi bi htjeli u pjevače i ne znam ovo ono. Međutim, prvo se morate roditi, a drugo trebate puno raditi na tome. I naravno, ne bježat od genetike. Jer to vam je isto kao da se odreknete svega i svih svojih prije. Znači, ja živim ovdje, meni je prvo što sam kao dijete čuo, to je ovaj šum mora i galeba i ne znam što. I to se prenosi u suzvuk, u izražaj, svega toga što se događa. Čovjek se ne rađa gotov, nego se stvara tijekom života kao jedan format koji može biti dobar samo za mene, a može biti dobar i za druge. Eto, to je, toliko se čovjek može razvijati, a ovo, da li neko voli ili ne voli, ljudi su se, znate, polako se oni okreću, strpljivo slušaju, čekaju, aha, možda će doći koja bolja pjesma, možda ovo, možda ono, ali ne događa se. Najlakše je upropastiti nešto. To vam je najbolji primjer, Splitski festival. Prvo su svi udri potemu da se to sve, filozofija, ko će u finale, kako će u finale, ko će kupi koga i tako dalje. I čim se počelo manipulirati sa Splitskim festivalom kao takovim u interesu pojedinih nekakvih, ajmo reći, pojedinačnih interesa, to se na neki način ipak više nije ono što je nekad bio, ali gledajte koliko mu vremena treba, jer sada iza tih festivala ne ostaju neke pjesme koje ono će potrajati sljedećih 20, 30, 50, možda i 100 godina. Ne ostaju pjesme, ali nema više ni onih zvijezda. Ma, ne, znate zašto nema zvijezda? Zato što ako vi snimate, pravite emisiju i pravite od nekog imitatora emisiju, a mene nikad ne zovete u emisiju. Znači, originali nisu zanimljivi, nego su neki plagijati, nekakve kombinacije i s tim se manipulira, međutim to nije to. Evo, možemo li sad malo poći na vašu pjesmu Dobra večer, prijatelji? Ona je u posljednje vrijeme, ona je, naravno, i Brakitali, u posljednje vrijeme jedan takav bum doživjela. Na radijskim postajama Klapa Iskon je prije koju godinu je obradila tu pjesmu. Nema gotovo ni sadbe, ni momačke, ni djevojačke večeri bez te pjesme. U HDZ-ovoj kampanji se ta pjesma koristila, da je njihova pjesma s kojom su pobjedili. Da, ali ta je pjesma potpuno jednako živjela na svim mojim koncertima cijelo vrijeme mog života i mog pjevanja. Znači, nije to, nego sve te Klape i svi ostali, oni se već dokazano stvari služe, traže lakši put ka nekakvoj uspješnosti. A ipak za to napraviti od te pjesme, jer ja sam s tom pjesmom dobio, znate, najveće priznanje Splitskog festivala, nagradu stručnog žirija.
tome, nije to, to je pobjeda, vrhunska pobjeda bila na festivalu. A to je trebalo uložiti i trud i izvedu tada, onda, davno, bez ovih iskustava, bez svega toga i ostvari to. Danas bi se svak kitio tuđim perijem. Ja nemam ništa protiv toga, ali mi nismo Amerika, mi smo jedan mali narod i moramo znati sačuvati svoje običaje, svoju subkulturu, svoju glazbu, svoj način izražavanja i tako dalje. A ovo copy-paste i ne znam, neke druge stvari ostavimo za nekakva druga vremena. A na koje vaše pjesme publika najbolje reagira? Ma na sve, ja ne znam, ja ne znam, da vam rečem. Ovisi sve u kojem džiru se događa koncert. Ako je, ima oni koji plešu, onda njima važno da je, ima dosta brzih stvari, da njima energije, recimo požurite konji bijeli, mnogi se s tom pjesmom oduševljavaju isto tako kako i sa svakim ovim drugim pjesmama. Ne znam, ja ću vam nešto reći. Vrati se je bila nagrada publike. I onda su petljali i izmislili su baš tada kad sam ja, kad je sve bilo vidljivo da ću ja pobijediti na Splitu. A znate zašto to? Ja vam nema lobija, nema nikoga. Bio sam uvijek sam i danas sam sam i što hoću reći. Tada su izmislili neko glasanje na bini, tamo nešto su petljali s ovim i s onim. Međutim, kad sam ja iz hotela Marjan na finalnoj večeri izlazio polako, išao polako rivom do prokurative, publika mi je sa druge strane ulice dobacivala: ne boj se, pobjedit ćeš, ne damo te. Što hoće reći, bili su svjesni da žele glasati na način da se na neki način neko drugi zbog nekih interesa pobjedi ili šta ja znam, međutim nije se to dogodilo i to je, ja zato s tom pjesmom završavam svaki svoj koncert, sa pjesmom Vrati se. I onda mi publika lijepo pjeva Vrati se i ja gore vratit ću se, samo me zovite. Evo, možemo li se sad malo vratiti u prošlost, možete li kazati kako je u stvari bilo biti zvijezda 80-ih godina? Tad je onako bio, muzika je bila dosta raznolika, rock je bio dosta popularan, ali su opet s druge strane zabave uvijek bile za šablu, šlager. E sad, mogu li ja vama nešto ovako reći? Ja sam kao mlad, pjevajući u Jadrana samostan Svete Klare, nakon Trubadura sam ja tamo pjevao, prodavalo se svaku noć 900 karata i tako dalje. Repertoar su bili svi poznati svjetski izvođači i grupe, da rečem od Beatlesa do Joe Cookera i tako dalje. Pa su me glazbenici iz Splita zvali da pjevam za njihovu novu godinu, znači u Splitu. Baš zato jer su cijenili to kako pjevam, kako radim i ovo i ono. I onda sad vas ja pitan, nakon Cookera, nakon Ray Charlesa, nakon, ne znam, Deep Purple i tako dalje, jer nikad nisam rekao, evo ovo mi je, nego iz svakog stila, iz svakog kutka izvedbe bilo koje uživo sam. Tina Turner je, ono, ja da sam žensko volio bi biti Tina Turner, ali to vam hoću reći, po energiji, po svemu. I znači, što bih htio reći, na primjer, da se u tom trenutku meni događa da Đelo Jusić napiše pjesmu Moja Ane broji dane, koja nema veze sa ovim stilovima kojima sam ja pjevao. A ipak je moralo se dovesti do toga da je ja otpjevam toliko autoritativno i da bude na neki način, iako smo bili prvi put, dakle, na nekom festivalu Libertas grupa, jednostavno mislio sam kako ću ja ovo, kako ću se sad snaći. Je skroz druga stvar, ali normalno je srce kad je proradilo, ja sam to odradio, dan danas je hit. I svevremenski je hit. I to je ono što ja mislim da treba shvatiti. Mislim, ljudi moraju razumjeti, i ako se već pitaju zašto je to tako, a zašto ovo nije tako, pa neka izvuču i sami zaključke iz primjera. Ima li to možda veze sa duhom vremena koji je tada bio? Prije bilo galebarenje, danas toga više nema, ljudi su šetali. A slušajte, ima veze sa svim.
Ako sam ja išao majci svojoj u Serenadu sa klapom, to je bila prva klapa u Dubrovniku. Jedina klapa koja je nastupala u pravim početcima Linđa, bila je moja klapa. I to su danas poznati ljudi po svijetu. Neki su čak i pokojni, ali je činjenica da smo pjevali ko ludi okolo. Mi smo išli, ja sam išao ženi u Serenadu, onda kad mi je bila cura, a išli smo išli smo i prijateljima i oni svi koji god imao kakvu malu svoju ili dragu ili nešto, mi smo išli. Ljudi bi nas po ulicama u gradu posipali cvijećem kad mi pjevamo. E, prema tome, zašto ta romantika? Ma, romantika je smisao življenja, da to življenje ima smisao. Zašto? Jer romantika je nježnost, romantika je razumijevanje drugoga, romantika je, ne mora se samo misliti na onu ljubav, nego na ljubav ljudsku, među ljudima, među svim. I zašto? Jer mi živimo, ovo je romantično. Zar nije ovo što pogledam ja ovdje okolo, što mi pogledam, sve to romantika. Ja uživam u tome i mislim da je od tog uopće takvog jednog zbijanja izlazile su pjesme koje imaju svoju duhovnost, koje imaju svoju genetsku vezu sa nasljeđem, sa svime, i to je to. Ja mislim da se ne treba čuditi što smo mi ponešto koristili i grčke i razbeda. Pa vezani smo, tako reći, skoro istim morem i sve skupa oni, ne bi se Korčula zvala Korčula da nije bilo njih i tako dalje. Ali ja samo hoću reći, sve što je logično je prirodno i sve što je prirodno to je dobro, zdravo, kako je i zdrava hrana, tako i zdrava glazba. Kazali ste kad je gospar Đelo napisao Moja Ane broj dane, pitali ste se kako ću ja to otpjevati. Što se tiče vaših novih pjesama, hoćete li ostati vjerni svom onom prepoznatljivom stilu ili ćete možda nešto mijenjati? Pa to će biti, dio pjesama će biti baš onako kako je nekad Splitski festival izgledao. Razumijete? Jer što vi hoćete reći? Oprosti mi pape, to je pjesma ili bila koja. Ja sam dobio treću nagradu publike sa Nostalgijom kad je Oprosti mi pape dobila prvo nagradu publike. Prema tome, nije sve, to je bezvremenska pjesma će ostati. I zašto? Priča o stvarnom životu. Priča na jedan simpatično, lijep, drag, romantičan način. To je romantika prema svom ocu. Prema tome, vidite kako to odmah sve prolazi super. Obično kad grad objavljuje imena izvođača koji će nastupati na Stradunu za doček nove godine, onda kad se gledaju te društvene mreže, često se zna spomenuti vaše ime, kažu dovedite nam Mila. Evo, vi ste već nastupali, imate li možda želju opet? Pa zar nije žalosno čut dovedite na Mila? Kao da je to neki drugi grad. To je moj grad. To je moj život, to je moje djetinjstvo. To su moji prijatelji, moji ljudi. Mnoge generacije danas ozbiljnih ljudi su, svi su bili, na svim sam ja maturalnim zabavama bio kao mlad. Međutim, znate što, ja neću biti organizator svog vlastitog koncerta nigdje, a najmanje u svom gradu. Jel me razumijete? Ja se bavim glazbom, ne bavim se menadžerstvom. Samo da to bude ono, tamo gdje me zovu, ja tamo rado idem. A gdje vas najviše zovu? U gradu, ja imam svoju obitelj, imam svoju djecu, imam svoju unučad, imam sve što treba, sve korijene, i nemam nikakvih problema živjeti u gradu kojega volim, koji mi je svetinja, ali ja mogu živjeti i bez pjevanja, ja nisam opterećen. Gdje vas najviše zovu? Zovu me svugdje. Zovu, ja sam bio u Zagrebu, smo bili isto, evo. Ne znam, zovu me svugdje, samo meni je postalo, obzirom da ja imam prateću grupu od 7 ljudi, znači ja sam 8, to je velika ekipa. Meni je problematično poći bilo gdje dalje od Zadra jer ne možemo stići.
Sada posebno sa Neumom, sa prelascima i tako dalje, ljeti tu budu velike gužve, a obzirom da sam vam već prije toga rekao da na najmanje 3 sata treba od trenutka kad stignemo na poziciju gdje se održava koncert, znači to je ovako malo komplicirano, teško, izvodljivo, bez da platiš kaznu, zato što brzo voziš, zato što moraš negdje preteći ili ne znam što. I jednostavno, a ljudi rade, ljudi su zauzeti, znači da bi ja radio, ja ih moram vratiti nazad ili u vreće ili već kako, i to je tako. Bezbroj puta se događa da se nakon koncerta direktno vozi za Dubrovnik. Evo za kraj jedna laganija tema, Brkovi Roš, zaštitni znak, jeste li ih ikad obrali? Jesam. I kakve su reakcije bile? Grozno. Zašto je, to sam dogodio, mislim, bio sam u podstanarstvu, sam živio i bili su nam susjedi isto podstanari odmah, i nakon dok izlazimo vamo vidimo se stalno. I ja se da jedan dan, u stvari, bila je nekakva, ne znam kako se dogodilo sad, uglavnom bio sam taj dan bez Brkova. I ja ulazim, ulazim u kuću, a ova me susjeda vidjela i onda vrisnula. Ona vidi neko stvorenje koje je kao poznato, ali nepoznato. Brkovi od čovjeka naprave neku formu drugu. E sad, ja sam ih pustio, da reće, znate kad sam pustio? Nisam pustio ja, nego onda u Libertase smo puštili najviše koliko nas gujima, smo pustili Brkova, jer tada je počelo puštanje Brkova, Ringo Stari i ostali, da ne govorim, jeli. I eto, od toga dana do danas, ali najvolio bi da ih nikad nisam pustio, jer je to maltretiranje svijeta, održavanje. Zamislite da ne uređujem Brkove. Oni bili bi do Straduna dolje, sada. Mi smo, još uvijek smo ljudi kao ljudi, još uvijek mi trebamo evolucijski razvoj. Da prestane to rast. Evo, gospodine Hrnić, ovako lijepom tonu, zahvaljujem na vašem razgovoru. Ja se vama zahvaljujem na ovoj prilici. Koristim priliku da pozdravim sve prijatelje koji me vole, koji me podržavaju cijeli život, koji su poklonili svu ljubav svog srca meni, a ja se trudim na koncertima to vratiti njima. Hvala vam i doviđenja.